mislite o neradnim nedjeljama? Što ja mislim da trebaju biti neradne, da se ti ljudi malo odmore, rade stvarno jako puno, tako da su malo s familijom, da se brinu o svojoj djeci. Jednostavno bih htio da ljudi ne rade nedjeljom, baš ako ne moraju. Sve je to u redu, nedjelje moraju biti slobodne, obitelj mora biti kod kuće sa svojom djecom, sa svojim obavezama, a subota bi trebala raditi isto tako do 3 sata, ne cijeli dan. Sve se može. Ko hoće može kupiti preko tjedna, čisto stvar navike. Jeste li ikad išli u trgovinu, u pekaru nedjeljom, kupovali stvari? Pa jesam. Žena uvijek neke zaboravi u dućanu, onda mene pošalje. Vrlo rijetko, ako mi baš trebalo za jesti, ono što baš moraš jesti, onda sam možda po nešto išla, ali inače ne prakticiram. Pa rijetko, iz principa. Znači kupim si subotom šta mi treba radnim danom, pošto sam penzioner, nemam puno ni za kupiti. Sad ćemo biti, ako nije zaboraviš, nema, kaj? A ima dućani, neće biti svi zatvoreni, neki će raditi, jel? Neki ovaj ne radi, onaj radi. Tak, bit će tu neke kombinacije koliko mi se čini. Nisu svi u isto vrijeme zatvoreni. Jedan ovu nedjelju ne radi, drugi, pa ćemo kombinirati. Ja s biciklom sve obavljam.